Malo ko zna za ovo selo iznad Bugojna. Hapstići smješteni iznad Skopaljske doline i danas čuvaju mir, stare kuće i tragove jednog drugačijeg života. Pozdrav svima, danas se nalazimo u Bugojnu, općina Bugojnu i danas idemo u brda pod selo Hapstići. Danas idemo prava brda Bugojna. Odmah nam dolazi lijep uspon, tako da odmah akcija nema lagano. I vidimo se u nastavku videa. Evo ljudi, u kakvoj smo prirodi danas. Ima nekakav oblak, se pojavi zaklonu sunce, ali nema veze. I danas snimamo selo Hapstići. Ono je ovamo gore u brdu. Ja bih rekao da je ovdje zaseok Alić, ali nisam siguran. Sad idemo ovamo gore prema samom selu i da vidimo kako ono danas izgleda. Uživajte, danas smo u Bugojnu. Nalazimo se ispod samog sela. Da li ima stanovnika ili nema? I evo ovamo imamo prelijep pogled na samo selo. Nalazi se u brdu, tako da je prelijepo za dobar pogled. Definitivno ćemo imati dobar pogled. Evo jedna ovdje kućica, sad ona nema nikog. Sad ćemo vidjeti da li ima stanovnika ili nema. Imaju ovi 2-3 kraka po 10 kućica. Svaki ima. Sve su Hapstići, ali one sigurno su ovo neki zaseoci. Vidite kako dobar pogled. Prvo ćemo ovamo na ovaj desni, pa onda ovamo ove pravo kuće i onda ćemo gore u brda i možemo onda nastaviti i dalje gore, još više. Ljudi čiste, pale travu. Danas je veliki broj požara po cijeloj Bosni i Hercegovini, paljenje travi. Vatrogasci pune ruke posla imaju. Lijepe livade već počele. Evo ovdje idemo prvo desno, pa ćemo onda ovamo ove kuće. Dobar vučjak, star je, ali po glasu je dobar, ima ga. Vidite. Novije kućice, nema puno stari. Stočarstvo je baš popularno. Ljudi se bave poljoprivreda. Za sad ove prve kuće, to je sve naseljeno. Joj, lijepe ulice. Pravi sokak. Gledajte. Kakva priroda. Oblačno je. Dolaze oblaci iz Hercegovine. Pravi mali planinski potočići. A dobro, ovo su brda. Nisu baš planine. Prve kuće sela Hapstić. Evo koke se raskvacale, a ljudi, šta je ovo ovako? Gledajte koja priroda. Imaju struju, asfaltirano je cijelo, eno koka snijela jaje. Gledajte kakav pogled. Imaju oraha. Znači, dobri ljudi ovdje žive. Veliki pozdrav za ove sve dobre mještane. Evo, ima ovdje lijep broj kuća. Ima i stariji dokaz da starina ima u selu. Da nisu sve ovako novogradnje. Da su ljudi oduvijek ovdje. Ljudi, mene je strah na ovakva sela radi cuka. Valjda nema. Evo je voćka. Zaštićena. U ovce idu. Baš smo potrefili. Evo, možda će i tamo odvesti, što je dobro. Danas ste do podne mogli bez problema u kratkim. Od podne se oblači i sutra snijeg javlja. Da. Bugojno je administrativni, kulturni i ekonomski centar ovog kraja, a Hapstići su jedno od brojnih sela koja se nalazi u njegovoj okolini. Boga mi, čovjek mu reče laj, on zalaja. Evo i sunce, sad će odmah ljepše biti. Nije veliko, selo malo je, ali zanimljivo.
ima ljudi, bar izgleda tako. Priroda oko sela je tipična za srednju Bosnu. Brda prekrivena šumama, livade i polja koja su nekad služila za stočarstvo i uzgoj hrane. Danas su mnoga sela ovog kraja djelomično iseljena, ali i dalje predstavljaju važan dio lokalne tradicije i kulture. U ovakvim selima često se mogu vidjeti stare kuće koje pričaju svoju priču. Neke su napuštene, neke poluruševne, ali svaka od njih nekad je bila nečiji dom. Ovaj stara koliko je selo. Cuko nas je šmeknuo. Valjda neće. Nemaju puno voćevka. Voćkica. Evo pogled. Prema Skopaljskoj dolini. Evo je sa ove strane. Ona je dobro dotrajala, ali drži se još. Kako je blato okolo. Jel nije blato? Ili jest? Malta, cement, salonit. Ona je baš prava ona seoska. I ovdje ide čovjeku u dvorište. Tamo nećemo dalje. Počela priroda se buditi. Ovaj mirni dio smo završili. Moguće da se ovo zove zaseo Kalić. Ali može biti bidne, ne mora da znači. Ova brdovita sela imaju oraha. Evo, ali dole su ispod sela su voćnjaci i u međama. U novije vrijeme manji broj stanovnika kombinira život na selu sa radom u gradu, posebno u Bugojnu, što je česta praksa u ovakvim selima. Evo, vraćamo se na ovu ovdje raskaznicu gdje smo mogli pravo i ovdje desno gdje smo mi otišli. Sad nastavljamo ovaj drugi dio. On je življi. Ja bih rekao da najviše u njemu ima ljudi da živi. I onda se opet moramo gore penjati. Akcija, penjanje. Baš lijepo sređena dvorišta. Stvarno ljudi održavaju. Koliko se god bavili stočarstvo, dvorišta sva pokošena, voćnjaci sređeni, održavaju se, mir, tišina. Ovo nije daleko od Bugojna, par kilometara na brdu. Imaju fantastičan pogled. Gledajte vi. Cijela dolina. Ne vide baš grad, ali vide sve. Možda ovamo kad bi otišli dublje prema gradu. Ali to je to, periferiju grada. Eno gdje je Titina vila, koja je iz Bugojna. Zna gdje se to nalazi. Eto taj dole vidi. Čipuljč vidi dobro. A to je baš daleko. Sada da vidimo kako ovaj dio sela izgleda. Selo Hapstić smješteno na svega oko 9 km od Bugojna, na nadmorskoj visini od oko 760 metara. Ova pozicija čini ga savršenim spojem blizine urbanog centra i potpune prirodne izolacije, gdje selo ljubomorno čuva svoj mir i izvornu autentičnost. Ovce se kusu hodali kako su ovaj put bili. Znate ono kako travu zbiju kad ovce prođu. Horo dobar. Koka. U neposrednoj blizini nalaze se napuštena i zaboravljena sela, Stolac, Kutlići, Šušljici, a tu su i naseljena sela poput Kandije, Goruše, Odžak, Glavice, Pavice, koja zajedno čine jedno tipično ruralno područje Buganske općine. Ova sela su međusobno povezana lokalnim putevima i nekad su činila živu zajednicu u kojoj se svakodnevni život odvijao između njiva, šuma i kućnih pragova. Evo koliko je ovdje brda visoko, dobro je se priroda počela buditi. Prema popisu stanovništva, selo Hapstići je 1981. godine imalo 218 stanovnika, 1991. godine 202 stanovnika, dok je 2013. godine broj pao na 153 stanovnika. Golf, domaća, auto, najbolje. I evo, danas je napokon došao red i na Hapstiće. Čudno ime, Hapstić. Ovdje su vrijedni ljudi. Ovo je posao od jutra do mraka. Evo gledajte, teška poljoprivreda i stočarstvo. Sad imaju li oni ljeti problema sa vodom ili nemaju? To vam ne znam reći.
Zanimljivo je da, iako malo, selo zauzma površinu od oko 4 kvadratna kilometra, pa su kuće prilično udaljene jedna od druge i lijepo uklopljene u prirodni ambijent. Upravo ta rasprostranjenost i širina prostora koje daju poseban osjećaj slobode i mira, koji je danas sve rjeđi. Ovo je ovdje staro. Evo ovdje kraj dole nema. Sad ćemo ovamo dole da vidimo još koju, ali ova je ovdje najstarija, daleko. Evo ova je kuća vam stara, isto godina, debele zidovi. I ova je specifična u ovome cijelom selu, do sad što sam prošao, najinteresantnija. Ima još pokoja stara, može se vidjeti ovamo iza. Kako ljudi dobre orahe imaju. A što to bi bilo da ljudi imaju prostora da pokoj orah nemaju. Evo, veliki pozdrav za ove mještane. I pozdrav za domaćina koji me prepozna. Evo i u ovome selu me ljudi prepoznaše. Kažu, jesi ti iz Vrca? Reko, jesam. I prošli smo kroz ovaj dio sela, sad idemo najviši dio. Evo sad ćete vidjeti, odavde imaju pogled prema gradu. Ovamo u daljini, u Sivilu pravom, to vam je Bugojno grad. Imaju dobar pogled, baš li je prava priroda okružuje selo. Nemam zamjerke. Sad idemo u najviši dio sela. Geografski, selo je smješteno u područje koje karakterišu blaga brda, šumski kompleksi i plodna zemljišta. Ovaj kraj je dio šire Skopaljske doline, jedne od poznatijih dolina Srednje Bosne, kroz koju protječe rijeka Vrbas. Zahvaljujući takvom položaju, Hapstići imaju povoljne uslove za život, ali i za boravak u prirodi. Okolina sela pogodna je za šetnje, branje šumskih plodova, kao i za one koji vole istraživati manje poznate krajeve. Ovaj dio nije asfaltiran, on je makadam, ali nije loš makadam. Onaj zbijen, pravi, jak. Evo neko sredio voćnjak, zaštitio ga, ima da rodi, da se sve grane lomi. Eto, vidjeli ste da nije selo puno razbacano. Imaju ko male svoje zaseoke. Tu su jedni, drugi, treći i međusobno se pomažu. Voli dobri domaćini i kako to uvijek biva. Sad smo ispod kuća. Ovdje je baš tišina. Ptice se čuju, cvrkuću. Zanimljivo selo, neobično, pobugojno, većinom skup u jednom kući. Ili je ogromno, pa ima puno ovako i zaseoka, ali ovdje je baš, svi su nekako blizu, u brdu, mir, tišina, seoska ljepota. Ako se prođe kroz selo pažljivije, mogu se primijetiti i ostaci starijih objekata, temelji kuća ili pomoćnih zgrada koje više nisu u upotrebi. To su nijemi tragovi prošlih generacija. Evo došli smo na vrh sela. Evo ovdje domaćini budu možda vikendom dolaze. Hapstići nisu selo koje ćete pronaći na turističkim mapama. Nisu mjesto kroz koje prolaze velike saobraćajnice. Upravo zbog toga ovdje je sačuvan onaj autentičan osjećaj Bosni, kakav je nekad bio svakodnevnica, bez žurbe, bez buke i bez pretjeranog utjecaja modernog načina života. Mala, lijepa zajednica, slagani kamen, štala. Vidite kako su mali prozorčići napravljeni. Stanovništvo se uglavnom bavilo poljoprivredom i stočarstvom i danas se mogu vidjeti tragovi načina života. Obrađene njive, sjeno i poneka stoka koja slobodno pase. Uglavnom su to danas ovce. Šta vam je kvalitet? Kako su ove stare štale napravljene? Mogu 1000 godina izdržati. Ovo je rijetkost da se vidi, prava rijetkost u selima.
Ko je ovo poslago, svaka mu čast. Trebalo je ovo sve poslagat. Cijelo selo je slagalo. Ljudi, ovdje nema više kuća. Ja mislim da je ovdje njima svježe i kad su one najveće temperature, da imaju svježine ljeti, da je ovdje ugodno biti, da nije ono da vas ubije, pogotovo kad je noć. Ovo je dobro djelo. Čovjek spasio kućicu propadanja. Sva je ona odrve. Zanimljivo. Kako se onaj zove? Nije onaj pravi crijep. Joj, ne može mi naumpast. Ako kome može naumpast ova vrsta crijepa. To je staro. Zatim su se prije kuće pokrivale. Ali da ne može mi naumpast. Ovdje dobro. Jes dobro pozadu. Ljudna uradio. Maja, jednom uradite. Vrijedno. I mirnost. Nema. Ovaj gornji dio je bez ljudi. Ovdje je veliki broj kuća. Ne možeš reći napušten. To je ono da onda nikog nema. Ne vidi se da ljudi dolaze, ali vikendom, ili možda kad su na odmoru. Tada, kao voćnjak dobar. I stora kuća. Dole ovaj se na slagu za 2 života ovamo što gledate. Dole slagani kamen i onda gore slagana cigla. Ipak Hapstići nisu potpuno napušteni. Ostao je jako mali broj stanovnika, uglavnom starijih. Još uvijek ima života, još uvijek se čuje zvuk traktora, lavež pasa i blejanje ovaca. Dobrog voćnjaka. Samo gust, zakržljo. Ne održava ga nik. Ovaj ovdje oronula. Nema od nje ništa. Ljudi koji su ostali ovdje čuvaju ono što su naslijedili, zemlju, običaje i način života koji se ne može naučiti, već samo živjeti. Koristi neko štalo za ovce, za tako. Sad ovamo ima puteljaka. Ovo je defekt. Dobra štala mogla biti. Bala sjena se mogla natrpati koliko hoćete. I ovamo iznad sela se nalaze velika prostranstva livada, pašnjaka. To znam jer imate na mom kanalu videa koji možete pogledati kako to izgleda iznad sela. Evo ovdje ima ljudi. Ovo je najviši dio sela. Da imaju kuće. I gledajte kako pogled, stvarno dobar brdski potok. Dakle, jel se on slijeva, s koji on padina dolazi. Vidite, i okolo ima voćnjaka, poljoprivreda. I to su zadnje kuće ovog ovdje dijela. I eto ljudi, mislim da smo obišli veliki broj kuća gdje su dobri ljudi, gdje žive ljudi, sve. Evo, malo se odmaknete od grada i imate skroz drugačiju sliku. Ali tako vam je u svakome gradu, bez iznimke. Evo ovdje golubova ima. Otkud golubovi? Zar nisu vrane? Ljudi, ostavite komentar šta mislite na ovu današnju avanturu, ljepote ovog sela i ovo selo kako izgleda. Da li se vama dopada? Evo ljudi, naoblačilo se. Sad se nalazimo dobro iznad sela. Ovamo je grad. Evo ovamo neko zapalio. Udaljeni. Gledajte kakva priroda. Gledajte ovo. Iznad sela. Evo, cijeli grad Bugojno se vidi. Koja ljepota. Gledajte. Evo je fantazija. Evo ovdje požar. Evo i ovamo požar. Ispod Humske gradine. Ali eto, javlja sutra snijeg, kiš. Tako da će ovo sve pogasiti.
Stara napuštena selo. Haha. Ovo se nalazi iznad sela gdje smo mi bili, iznad Hapstića. Ovuda sve budu ovce. Gledajte. Ljepoti. Pastirska koliba. On ovdje spava. Ili ovdje boravi. Evo, kad ovce budu na ovim ovdje ispašama. Velikim. Eto, zanimljivo. Naoblačilo se dobro. Idemo dalje. Evo ovdje smo bili iznad ovoga sela. Tuda smo prošli, zanimljivo. Eto, ovuda ovako i gore bili i sad se ovamo vraćamo. Evo ostala roba nekome. Boga mi dobro je na Karanđu. Kudo sve ljudi idu, ovuda se i ovce penju i silaze. Nisam znao za ovaj put, ali uspio sam ga naći. Kako? Ne znam, ne pitajte, ne znam ni ja. Ovamo smo gore bili. Spuštamo se. Ako se sviđa, ostavite like, zapratite kanal i sve ostalo što treba. Hvala puno i vidimo se u sljedećem videu. Kako ste?